three, go! Iako je već desetljećima sinonim za gradski automobil, Renault Clio je narastao. Tako nam je nedavno u Hrvatsku došla 6. generacija ovog Evergreena, koja je dulja, prostranija i tehnološki najnaprednija do sada. A pošto je Clio odrastao, logično pitanje koje smo si postavili, pošto je on sada kompakt, jest može li ovaj auto dalje od grada? Pa mi smo uvjereni da može, ali za svaki slučaj odlučili smo to provjeriti, tako da danas s Cliom putujemo u podnožje Alpa. Od 90-ih godina kada je na sceni, Clio je prodan u preko 17 milijuna primjeraka. Iz generacije u generaciju ovaj se popularni model mijenjao. Svaka generacija donijela je koji centimetar više, ali i drugačiji izgled. Pa tako Renault Clio u svojoj 6. generaciji izgleda potpuno drugačije. Izgled mu je puno atraktivniji s novom prednjom maskom i stražnjim krajem koji neodoljivo podsjeća na perjanicu Renaultove ponude Rafale. Kada god putujete, uvijek je dobro malo stati, protegnuti noge i odmoriti se. Tankati još ne trebamo jer koliko god se vozimo autocestom, naš Clio je zapravo jako mali potrošač. A zašto? Pa zato jer je on hibrid. Naš testi Clio je onaj tip hibrida koji se sam puni tijekom vožnje, što znači da vam ne trebaju kablovi niti struja. Pokreće ga 1.8 benzinski motor uparen s elektromotorom i malom baterijom, a cijeli sustav ukupno daje 160 konjskih snaga. Za jednog gradskog zvrka to je i više nego dovoljno. Kada ovakvom automobilu date 160 konjskih snaga i blago elektrificirani pogon, to znači samo jedno. Čista zabavica na cesti. Zato sam se ja sad makla s autoceste i idem se malo izguštati ako mi ovi kamioni ispred mene to budu omogućili. Iako ga je ugodno voziti i po autocesti, moje osobno mišljenje je da ovom automobilu najbolje leže ovakve otvorene ceste. On jako lijepo leži u zavojima, a u ovom hibridnom izdanju on je i puno startniji i agilniji, pa je zbog toga onda na koncu i cijeli dojam vožnje puno bolje. Ovo novo izdanje Clio dobilo je i još jednu novu tehnološku značajku, odnosno dobio je novi način vožnje. On se zove Smart. Kako on funkcionira? Kad stavite u Smart vožnju, onda auto samo određuje, ovisno gdje se vozite, kako će se on voziti. Da li će se voziti nešto sporije pa će ga prebaciti u Eco mod ili ako ima prostora da li će se voziti u Sport modu. To je jako fora, ja ga upravo vozim u tom načinu vožnje i baš vidim kako bi, ovisno gdje ja dođem, on baca sad evo na Eco, a za 3 km možda će biti na sportskom načinu vožnje. Kilometar po kilometar i došlo je vrijeme za novu rundu odmora. Novi Clio dug je 4,1 metar, što nije nešto posebno puno kada gledamo današnje automobile. No, ono što je meni fascinantno kod ovog auta, koliko prostora imam kad sjedim ovdje naprijed i kada sam vozač, ali i suvozač. Primjerice, na suvozačevom sjedalu bila sam skroz ispružena, jer nemam pedale pa mogu to, iako sam ispred sebe imala zapravo nagurane 2 torbe. A ovdje kad sam na vozačevom mjestu, čak mi se čini da imam i više prostora jer je kokpit malo uvučen unutra u odnosu na ovaj dio kokpita. U ovoj Esprit Alpine opremi sjedala su blago sportska, napravljena od kombinacije kože, alkantare i tkanine. Alkantara se nalazi i na kokpitu te na oblogama vrata gdje dodatnu atraktivnost daju i ovi zgodni kristalni umeci. Jedna od stvari zašto ja volim putovati s Renaultovim automobilima je njihova poznata OpenR Link multimedija koja ima integrirane i Googleove aplikacije. A u tim aplikacijama je i Google Maps kojeg ja stalno koristim, kojeg ja volim koristiti, tako da ja u principu uopće ne trebam spajati svoj telefon s multimedijom osim za pozive. Niti nakon nekoliko sati putovanja nismo se umorili. Ok, malo smo ogladnili, no ništa što komad domaće pite sa sirom i špinatom iz svekrovog vrta ne bi mogao riješiti. Kada imate manji automobil i s njim idete na put, onda morate pristati na određene kompromise. A u slučaju našeg testnog Clio to će biti kompromis ako sa sobom nosite nešto više prtljage. Pa u čemu je kvaka, pitate se. Naime, Renault Clio dolazi s prtljažnikom zapremnine 391 litru, što je puno za takav automobil. Međutim, ako vozite hibrida, kao što je ovaj naš, onda računajte na nekih 80 litara manju zapremninu. A zašto? Pa radi baterije, naravno, jer prtljažnik je uvijek žrtva baterije. No ako se smijemo baciti s manjom digresijicom, ja bih uvijek radije odabrala manji gepek i manju potrošnju. Hibridni je Clio primjerice na ovom putovanju prosječno trošio 4,5 litre, što je uistinu pohvalno.
Kilometar po kilometar, sat po sat i stigli smo. Pod Alpe, prekrivene snijegom u svibnju. Nakon 700 i nešto prijeđenih kilometara, evo nas konačno na cilju, ispod ovih prekrasnih vrhova Alpa. Pa da zaključimo ovo naše putovanje. Clio ne samo da je narastao, on je odrastao. I on je sada zaista spreman služiti vas u svakoj situaciji gdje god da vi krenuli.